ste? Lijepi pozdrav. Lijep pozdrav. Mi smo najavili novih 2 milijarde eura ulaganja u Osječko-baranjsku županiju. I to konkretnih projekata, projekti koji su spremni s dokumentacijom i za koje postoje financijski izvori sredstava da se ti projekti i realiziraju. Programa je sigurno povratak mladih, povratak iseljenih, demografska revitalizacija i ulaganja svakako na prvom mjestu u djecu i u pretpostavke za stvaranje obitelji. Dobar dan!